Naime, od velikog broja izuzetno zahtjevnih i opsežnih točaka, htio bih danas ovdje istaknuti prvenstveno one koje se tiču poslovnih izvješća zagrebačkih trgovačkih društava i izvješća o radu gradonačelnika za protekle mjesece. Za početak, htio bih citirati gospodina Tomislava Tomaševića od nešto prije više od godinu dana, kada je još bio kandidat za gradonačelnika, kada je u intervju za jedan portal izjavio sljedeće. Do sada je oko 38% javnih nabava u gradu završilo sa samo jednom ponudom. To više neće biti slučajno. Na taj način očekujemo i uštede za grad i za Zagrebački holding u iznosu od oko 600 milijuna kuna godišnje. A da vidimo što se danas događa u Zagrebačkom holdingu. Zagrebački holding najprije podnio je izvještaj o svom poslovanju u 2021. godini Gradskoj skupštini grada Zagreba. U tom izvješću prijavio je 700 milijuna kuna veće rashode u prošloj godini nego li što su to bili prihodi. Usporedbe radi, u 2020. godini, predizbornoj godini u kojoj je holdingom upravljala stara gradska vlast, holding je ostvario gubitak od ravno 500 milijuna kuna. Što to znači? Tomaševićeva palica upravljanja Zagrebačkim holdingom direktno je nanijela štetu Zagrebačkom holdingu veću nego što je to bilo proteklih godina i ta šteta je jasno mjerljiva. Ta šteta je jasno mjerljiva i ona iznosi dodatnih 200 milijuna kuna gubitka u prošloj godini.